I evo nas u ranijem terminu. Zašto? Zato da nas mogu gledati djeca. Djeca jugooficira. Djeco, nadam se da će vam današnja emisija ugroziti vaše komunističke privilegije. Zato pogledajte što vam donosimo. U vijestima gostuje Bare, najbolji ovogodišnji maturant i budući student. Donosimo vam ekskluzivni intervju sa posljednjom hrvatskom fašistkinjom, Sandrom Benčić. O fenomenu medijske cenzure u Hrvatskoj, samo za News Bar progovaraju Kerum, Đapić i Zrinka K. Po prvi put u povijesti razgovarali smo s pokojnikom kojeg je ubio propuh. Radio Televizija Luksemburg ponosno vam predstavlja najbolji informativni program od stoljeća sedmog. Pripremite se za News Bar. Koja je razlika između cenzurirane vijesti i autocenzurirane vijesti? Auto. I to auto više klase. Zato vam donosimo vijesti novinara koji se na posao voze isključivo biciklom. Šta ti tu radiš, isto bi otkazan? Ja se učlanio u HDZ. Dobra večer, ja sam Domagoj Zovak. Dobra večer, ja sam Iva Jerković. Na konkurentskoj televiziji vrti se film Titanic. Film završava tako da brod potone, a Leonardo DiCaprio umre. A sada kad smo vam uštedjeli ta 3 sata, možete pogledati što smo pripremili za vas. Josip Klem priznao utaju poreza. Nisam htio oštetiti državni proračun, već samo sakriti novac od komunista. Mrsić najavi obustavu isplata mirovina mrtvim građanima. HDZ tvrdi, ovo je napad na naše biračko tijelo. Nakon što je vidio koliko je Mihajl Zmajlović plaćao Zagreb Tower, Bozanić poručio ministru, kod nas je za taj novac mogao iznajmiti katedralu. Prošlog tjedna obilježili smo 2 velika blagdana. Dan antifašističke borbe i Dan državnosti, koji se u Lijepoj našoj obilježava tradicionalnim spaljivanjem Krajine do Knina. Lipnja slavimo Dan državnosti i prisjećamo se 1991. godine kada je Hrvatska promijenila svoj Facebook status u single. Hrvatskoj je status odmah lajkala Slovenija, Njemačka je dodala smajlić, a Bosna i Hercegovina je komentirala LOL XD vrištim. Odmah nakon 15 minuta svoj komentar je ostavila i Srbija koja je napisala moja mater te traži. Dok je Kosovo zaključilo raspravu kladioničarskom objavom nudeći odlične koeficijente. Novi skandal na državnoj maturi iz matematike. Na dijelu testa koji se bavi trigonometrijom, 15.000 maturanata riješilo je zadatak crtajući svastiku. Iako se ispostavilo da je oblik svastike zapravo točan odgovor na to pitanje, ministar Mornar je najavio da to maturante neće spasiti od kazne, koja za crtanje svastike iznosi 10 godina zatvora. Mislim da će ta policija i opet biti na visini zadatka i u rekordnom roku pronaći počinitelja i nadam se primjerno kazni. Ovo je samo jedan od problema koji muči ovogodišnje maturante. Zato je s nama večeras gospodin Bare, predsjednik Vijeća maturanata. Gospodine Bare, kako je moguće da maturanti dođu do odgovora prije ispita? Moguće, mislim, sve moguće u ovoj Hrvatski u zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Prvo vam daju ono malo besplatno, onda vas navuču na biologiju i onda se poslije prebacite na ovu kemiju i onda ono, vas povuči taj hrvatski esej i naučite se na ovoga A.B. Šimića, ono, bez koje ne možete spavati. Zašto se mladi uopće upuštaju takve stvari? Pa upuštaju se, ono, jer su naivni. I onda imaš ove šanere iz većih razreda koji klepaju ove iz manjih razreda i oni misle da su postigli da su veće face, a oni ne uče. Oni ne uče doma jer nema tu discipline kod roditelja i
Zašto ima, niko nije postoje pitanje zašto ne postoje više ti roditeljske sastanaka i svijest mladih ljudi, a... Prosti me, koje je prvo pitanje? Gospodine Bare, jeste riješili onaj zadatak sa svastikom? Ja sam se piknuo s tim šesterom I poslije se navukao na gumi svi šestermici. Evo šta biste vi poručili za kraj našim maturantima? Pozdrave, ja bi skipu iz 7C, Mislite 4C, jel? Kako je 4C? Ja sam prošao 4C, ja sam sad u 7C. Pa zar niste vi maturant? Maturant? U srednjoj školi, jel? Kako maturant? Šta je, o čemu pričaš? Ja sam tek ušao u 7. razredu, ide mi dobro. Ove godine ću se krizmati, mislim kum će mi biti lik iz Zagreba, što sad furao se na Remetinac i te fore, ali mislim ovo. Bio je to gospodin Bare, budući student, a mi idemo dalje s vijestima. Nakon Mađarske i Hrvatske odlučila sagraditi zid na granici sa Srbijom. Zid će biti visok 200 metara i izgrađen od čistog leda, a zadatak će mu biti da zaustavi bijele prešetače i njihovu vojsku rehabilitiranih četnika. Hrvatska je na zid već poslala nekoliko tisuća mladića obučenih u crne uniforme. Njihovog zapovjednika Matića su izdajnički izbuli Klemi Glogoški. Zato će se za dobru atmosferu pobrinuti Boris Novković i Noćna straža. Na Plitvičkim jezerima poslužen je prvi hamburger koji je vidljiv samo pod mikroskopom. Mikroskopski hamburger, takozvani mikroburger, dio je tradicionalne ponude Like i Gorskog kotara i uskoro će dobiti svoju zaštitu geografskog podrijetla. Mikroburger veličine 4 nanometra košta 30 kuna, a ministar Lorencin je najavio kako će od sljedeće godine u ponudi biti mikroburger Kids, koji će biti dvostruko manji i koštati svega 15 kuna. Znanstveno-fantastični spektakl, HDZ-ov gospodarski program, zaradio je 300.000 dolara u prvom tjednu prikazivanja i na taj način prestigao jurski svijet. Ovakvi odlični rezultati ne iznenađuju s obzirom da ulaznica za slušanje Karamarkovog govora stoji preko 100 dolara. HDZ-ov gospodarski program hvali i kritika i publika, stoga on kreće u globalnu turneju po Australiji, Argentini, Njemačkoj i Novom Zelandu. Radnja ovog SF spektakla smještena je u alternativni svemir u kojem je HDZ stranka poštenih namjera, a Hrvatska jedna od najbogatijih zemalja u Europi. Hrvatskom se širi novi lanac trgovina, iznajmljuje se lokal. Ove lanace u Hrvatskoj pojavio s početkom recesije, a danas imaju svoje predstavnike u gotovo svakom trgovačkom centru. Lanac iznajmljuje se lokal, ne plaća najamninu, ne troši energente i ne zapošljava nikoga i zato ima vrlo niske troškove poslovanja. Naše vijesti, baš kao i Titanic, su skončali, ali Newsbar i My Heart Will Go On. Idiote. Što je to govor mržnje? Je li on bio na latinskom prije Ivana Kukuljevića Sakcinskog? I je li došlo vrijeme da govor mržnje zamijenimo sa razgovorom mržnje? Sve to otkrivamo u sljedećoj reportaži. Govor mržnje je definiran kao svi oblici izražavanja koji šire, promiču, potiču ili opravdavaju mržnju, diskriminaciju i netoleranciju. Što zvuči jako kao nedeljni ručak kod moje bake. No, što ljude zaista vrijeđa? To kad ih se direktno uvrijedi ili kad ih se optuži da vrijeđaju druge? Da li vas više vrijeđa da vam neko kaže da ste uvredljivi ili da ste bolesna osoba? Pa iskreno ne vređa me ni jedno, budući da ne marim za tuđa mišljenja, tako da... Pa manje me vrijeđa da kaže da sam bolesna osoba. Ali da sam uvredljiva, bome i jesam uvredljiva. Što ti je više uvredljivo, da te neko kaže da si isključiva osoba ili da si seksualni pervertit? Da sam seksualni pervertit. Da sam odvratna. Hrvati očigledno smatraju da je gore kada vas netko mrzi, nego kada mrzite sami. No, da otkrijemo pravu istinu, morali smo razgovarati sa stručnjakom za tu temu, civilnim aktivistom Sandrom Benčić, osobom koja je toliko ekstremna da ju je čak Udruga U ime obitelji optužila za govor mržnje. Mi ovdje imamo kaznenu prijavu Željke Markić protiv vas.
Je li istina da ste vi 22.6., dakle na dan antifašističke borbe, izjavili smrt fašizmu? Pa da, vjerojatno jesam. Zar nije to, mislim, prijetnja smrću svim Hrvatima? Pa ne bi rekla da su svi Hrvati fašisti, da pače većina nije. Dakle, to je prijetnja smrću manjini? Pa ne bi rekla niti manjini, iz razloga što prema pisanju ovog jednog portala kojem je zbilja za vjerovat, sam ja posljednja hrvatska fašistkinja, tako da, dakle, to je imam pokušaj, problem samo sa sobom. To je prijetnja sa samoubojstvom? Više bi se pod to moglo staviti, da, ali to više nije kazneno djelo. Je li istina da ste izjavili da je Željka Markić toliko glupa da nosi kišobran kad ide na koncert Kiše metaka? Ne. Je li istina da ste izjavili da je Željka Markić toliko grozna da su Ivana Groznog krenuli zvat Ivan Markić? Ne, otkud vam takve stvari? U zemlji gdje su većina ljudi vjernici, zašto vi niste rekli da smatrate da je Željka Markić homofob zato vam je to Bog rekao? To bi svi automatski uzeli kao istinu. Da, to je točno, ali lagala bi, nisam se sad jedno vrijeme s njim čula. Da, on rješava epidemiju masturbacije u Južnoj Koreji. Građani imaju problem sa financiranjem udruga. Vi kao udruga primate novac od državnog budžeta, ne plaćate porez, gradite palače od Onyxa, vozite se skupim autima i prodajete nekretnine Željki Markić ispod tržišne cijene. Zašto? Ne razumijem uopće pitanje. Niti imamo nekretnine, niti bi prodavali Željki Markić. A ne, ja se ispričavam. Ovo su bila pitanja za katoličku crkvu. Dobro, idemo dalje. Da, znaju nas zamijeniti sa njima jer smo gay friendly isto kao i oni. Zašto Željka Markić vas tuži ako vi financirate njenu udrugu? Pa ne bih rekla da mi financiramo njenu udrugu. Vi plaćate porez, to da novac ide crkvi, crkva daje novce Željke Markić, de facto vi plaćate U ime obitelji. Pa dobro, tako posredno da, ali na taj način i vi plaćate, zar ne? Ne, Newsbar ne plaća porez, mi imamo offshore kompaniju, tako da mi smo van poreznog sustava, nešto kao mali koncil. Ako netko voli mrziti, zar nije to ljubav? U biti, zašto ja vas pitam? Željka Markić cijelo vrijeme prati šta vi radite, piše cijelo vrijeme o vama, sad vas tužbom želi gledati na sudu. Jeste možda ipak ne radi o mrzi, nego o ljubavi? Pa to je nešto o čemu sam ja razmišljala ozbiljno, jer Željka Markić kao vjernica sigurno ne bi nastupala iz nekih pozicija mržnje, nego vjerojatno nastupa iz pozicije ljubavi. I s obzirom koliko mi pažnje daje i zaista me prati u stopu, što bi se reklo, moj muž je tu već i malo ljubomoran, moram priznat, dalo bi se zaključiti da se tu zapravo radi možda o neuzvraćenoj ljubavi. Jer postoji neka šansa da bude nešto? Nažalost, ne. To je zato jer je ona žena, a vi ste homofob. Tužba za govor mržnje možda je najbolji dokaz našeg civilizacijskog postignuća. Ipak smo morali proći i zakone mržnje i logore mržnje. No možda razlog iza ove tužbe ipak nije mržnja, nego ljubav. Ljubav prema novcu. Postoje stvari koje se ne mogu izgovoriti u eteru. Pogotovo ako ste na eteru. Ako ja kažem da je krastavcem sve dok nije proplaka od radosti, je li to za cenzuru? I u kakvoj mi to državi živimo? Neka nam naš panel odgovori na to pitanje. U večerašnjem Ne smijem reći kojem poredu planetu Hrvatska govorimo o medijskoj cenzuri. Hrvatska se po medijskim slobodama nalazi u uglednom društvu i takvih demokracija poput Gvajane, Mauritanije i Mađarske, koje je na čelu diktator koji progoni Rome i gradi berlinske zidove za imigrante. Kako je sloboda mišljenja i govora ostalo mrtvorođenče hrvatske demokracije, večeras će zorno demonstrirati čovjek koji u Europskom parlamentu ima sam svoj blok, Branko Đapić. Dobro večer. I poznati hrvatski intelektualac, erudit, čelnik Hrvatske građanske stranke, Nevenko Kerum. Dobrodošli. Gospodine Đapiću, ruše li se novinarske slobode u medijskom prostoru u Hrvatskoj? A što je to medijski prostor? I kom to njega treba rušiti? Jel to, vi mislite na ovo rušenje kuća dolje u Viru? Pa ja sam dolje imao kuću i samo zato što sam Hrvat i što, što bože moj, nisam rađu dozvolu, mi su rušili kuću i o tome niko živ nije pisao. A kad sam ja 97. godine rušio ove srpske kuće po Srpskoj krajini, o tome su svi pisali. Gospodine Đapiću, molim vas, nemojte govoriti takve stvari. Eto vidite, čim ja spomenem migraciju Srba, onda je to cenzura. A gospodine Đapiću, pa nije tu riječ o cenzuri. To što vi pričate je kazneno djelo. Ne možete pozivati na etničko čišćenje Srba. Budalo jedna, onja ti džava sreću, to je naš tradicija. Sad si ti petljaš tute.
A što da ja sam sebe pitam, recimo, Srbe na Vrbe stavim upitnik, ili Traktorijada do Novoga Sada stavim upitnik, ja i Fred Martić pjevamo Evo zore, evo dana, upitnik, je li to dozvoljeno? Da, da, to je dozvoljeno, izvukli su vas upitnici. A, gospodine Kerum, jeste li se vi dok ste bili gradonačelnik susretali sa cenzurom? Jesam. Ja sam cenzurirao, a nikad nisam otpuštao ljude na ulicu. Jer nije to daj mare pizde, treba i oni od nečega živiti i jest. Pa dobro, kako ste onda cenzurirali? A cenzurirao sam ovog vašeg Antomića, zalja sam akantom Govana koje sam skuplja 2 sedmice. Jedan sam i nosio u majbaku, samo da ga vidim. Pa što vam nije smrdlo u autu? A gdje će me smrdit dževati sreću od nja kad sam ona, ima 20 borića u autu. I nije vas strah tužbe sam? A gdje će me biti strah tužbe kad sam ja u to doba onaj, i ja samo pomuk, salatu i ove povrće, a kad se to pomišlja sanitom, to dobiješ meku stolicu, pa nisam toliko blesao da bi čovjeka išao gađati tvrdom stolicu. Sjajno. A, gospodine Đapiću, jeste vi ikad imali iskustva s autocenzurom? Pa, autocenzura je moja osobna tragedija. Moj djed se morao jako puno autom cenzurirati jer u doba komunizma svi su morali prijaviti imovinu, a moj djed je imao jako puno te židovskog zlata i onda štače nije smio to prijaviti, a je voljao se jako puno hvaliti i onda je to njega izjedalo jel, iznutra i tako on počeo piti i počeo je pričati o tome o svojoj imovini. Onda smo se mi, moja familija, skupili, to je preveliki rizik za nas i morali smo ga cenzurirati sa sjekirom. I tako da je, mogu reći da je autocenzura ubila mog djeda. Moja suća zbog vašeg djeda. Gospodine Kerum, što je to autocenzura? Je li ona zapravo gora od cenzure? Ja, recimo, vozim auto svoje i ja ga cenzuriram. Meni ga cenzurira, ja ga vozim 190, a na autoputu je cenzura 140. A ti svoje auto cenzuriraš na 80 jer ti ne može brže uvatiti i jer ti ne znam kako je prošla tehnički i zbog toga takve kao što si ti, ja ne puštam na autoputu. Jer recimo meni se kanta vozim diko 200 na sat, nikad nije prolila, a tebi se u tom stjadinu već 3 puta prolila. Pa dobro, ja sam vas pitao za kak je to za cenzuru i autocenzuru. A šta ti mi da sam ja glup? Imaš autocenzuru i cenzuru. Imaš autopute i pute. Šta tu ima biti tebi čudno. Dobro, hvala na toj informaciji. A prošlog tjedna jedna ugledna novinarska persona postala je žrtva medijske cenzure. Ugledni medij uručio otkaz najboljem peru ovih prostora samo zbog kritičkog promišljanja. Pogledajmo priču o Zrinki K. Zrinka K je oduvijek bila sinonim za istraživačko novinarstvo. Prvu Pulitzerovu nagradu dobila je kad je otkrila srpsko lunarnu zavjeru koja je kulminirala otkrićem tajne četničke baze na tamnoj strani mjeseca. Tada je stala na žulj četničko-masonskoj vladi koja ju je odlučila cenzurirati pod svaku cijenu. Tada me nazvao glavni urednik i rekao: Zrinka, što je to s tobom? Jesi li bio kod doktora nedavno? Dakle, očito je da je bio pod pritiskom četničko-lunarnog lobija kojem se nije svidjelo to što ja pišem. Zrinka je često ostajala bez angažmana zbog svog pisanja, no srećom, s dolaskom komunističke vlasti, pojavilo se i mnogo pravih hrvatskih portala čiji nazivi završavaju na O i rimuju se s riječi govno. Takvi portali su pokazali dovoljno hrabrosti da angažiraju ovakav istraživački kapacitet. Zrinka je svojim istraživanjem uzdrmala i same temelje katoličke crkve i to otkrićem da je Isus Krist bio Hrvat rodom iz Hercegovine. Kad se digla velika prašina oko Torinskog platna, nitko nije ni skužio da su pronađene i bijele čarape. Što to znači? To znači da je Isus Krist bio Hercegovac, a ja sam to poslije dokazao DNK analizom. Zrinka tvrdi kako svakog dana pronalazi nove neprijatelje, a od njenog pera strahuju svi. Evo, baš danas sam završio svoje novo istraživanje i što sam dokučio? Da kad slušate pjesmu Jelene Rozge unatrag, jednako je grozna kao da ju slušate normalno. E tu se radi o crnoj magiji. Harp, Chemtrails i Sotona, sve je njih raskrinkala Zrinka K. No onda je naišla na temu koju se nije osudio objaviti ni jedan domaći portal, uključujući i one najdesnije. Danas svi govore
da je zemlja okrugla. No, najnovija istraživanja sa američkog instituta Ohio Pet Store pokazuju i dokazuju da ako smo mi tu gore, ovi što su tu dole moraju pasti i slomiti se. Dakle, i djetetu je jasno da se tu radi o masonskoj zavjeri. Zrinka K. nastavlja istraživati, ali svoja istraživanja sada objavljuje kao priče za malu djecu, jer uz ovakvu medijsku cenzuru jedino može doprijeti do najmlađih. I evo nas nazad. Gospodine Đapiću, kakva su vaše iskustva sa novinarima? Pa ja sam imao od ljubavnih do neugodnih iskustava s novinarima. A kakva su bila ova neugodna? Pa kad su pisali o mene laži da nisam 100% ratni invalid. Ko je to pisao? Pa Glas Slavonije. Ja sam onda fino otišao do redakcije da nekako sredimo nekakvi demanti za to, jer ono, krvase, Bože moj, dogovorit ćemo se. Međutim, oni neću bez mog odvjetnika. I onda sam ja fino izvadio Garonju, na to rekao sam, evo, ovo je moj odvjetnik. Aha, šta je Garonja? Ha, boj, ovo je moj Garonja. A šta se tako usra novinaru jedan klošarski? Moga mi kantu napuniti. I moj Garonja položio pravosudni ispit iz prve i oni kad su ga vidjeli, odmah su počeli pitati tipkati demanti i 100 puta su mi se ispričali. Čak su mi kupili i kutiju keksi 20 dekaga kave. I ovim putem se pozdravljam svu redakciju Glasa Slavonije. U redu, budem vam i ja dao neke kekse i kavu. A gospodine Kerum, novinarima se prijeti, dižu se tužbe, daju se otkazi, kako to uopće spriječiti? A kakva su to glupa pitanja, kako to spriječiti? A molim te, a šta ti radiš, provociraš tu za 500 kuna? Koji radiš, 500 kuna? Radiš emisiju gdje provociraš hrvatski narod s tim jugoslavenskim humorom, ko da ne znam, i ti i te tvoje klošarske agencije. Nemoj mi govoriti, bago slobodan si. Što sam slobodan? Jel neš ustati, jel znači ja ustati i ostane takav konobar kao šta jesi. I vjeruj toj Ipsos agenciji ko te tako ludo džabate od nje. Tako vi novinari sve radite na štetu Hrvatske. I otišlo je u zadnje vrijeme zbog vašeg novinarstva 15 do 20.000 ljudi u Hrvatsku. Dobro je gospodine Đapiću, ja ću sad završiti emisiju. Ja to opet cenzura. Nije cenzura, već je emisija gotova, završavamo. Sloboda govora i mišljenja možda gori na 451. stupnju Fahrenheita, ali očito je da bi neki vrlo rado da i mi novinari sagorimo na sličnim temperaturama. Bilo to sve u Planetu Hrvatska, a News Bar ide dalje. Serijski ubojice imaju poremećaj ličnosti, a masovni ubojice tragove nazvane po njima. No, najveći ubojica među svima njima je još uvijek na slobodi. Možda je vrijeme da ga napokon zaustavimo, a možda i nije. Ovi je dobar, uzet ću ga. Tonči nije mrtav. Još. Ali ima još 2 tjedna života, maksimalno 3. Tonči ima 35 godina, zdrav je kao dren, ali zadesila ga je velika tragedija. Naime, Tončija je jučer nakon tuširanja uhvatio propuh. I smrt je sada neizbježna, bar tako tvrdi Tončijeva baka Kate. Moj did je strada na isti način kao i ja. On je bio na istočnoj fronti, sidio je u rovu goli leđa i uhvatila ga je promaja. Tonči se čitavog života čuvao propuha. Nikad se nije vozio u vlaku da ga ne bi uhvatio cug. Nikad se nije okupao u moru jer je najgori propuh koji te uhvati na plaži. Životne mudrosti naslijedio od bake Kate koja je živa i zdrava u 96. godini samo zato jer se pazila propuha. Ja svoga oca nisam uopće poznavao, ali sam čuo da je za vrijeme studentskih prosvjeda 71. godine sjedio na ladnom betonu i da ga zatukla milicija. A i to je bolje nego da dočeka kraj na ovaj način kao ja. Nakon što ga je uhvatio propuh, Tonči se pomirio sa činjenicom da je smrt neizbježna. Stoga je počeo živjeti na rubu, pa je prošlog tjedna izašao van mokre kose, golih leđa i sjedio je na hladnom betonu dok je čekao bus. Sad kad ću umrit, želim bar znati jednoga dana da sam živio kao čovjek.
Tonči je svjestan da je razočarao svoju majku i baku, stoga odlučio pripremiti veličanstven pogreb kojeg će pamtiti čitava rodbina. Ne želim da me se sjećaju ljudi i da govore to je ona budala što ga ubila Promaja. Nego ne želim da govore ljudi to je ona budala što ima najveći sprovod u gradu. Tonči je naučio da ništa ne prepušta slučaju. Zato je svoje prijatelje natjerao da svaki dan s njim prolaze pripreme za sahranu stoljeća. Vozi... O majke ti Bože! Sad vozi pravo. Ajme, razbićaš tamo sve, razbićaš mi sve ovdje. Eto ti vidiš. Tonči je odlučio sam sebi izabrati lijes, odabrati glazbu, cvijeće, kao i odijelo za posljednji počinak. Ne bi mogao podnijet da na vlastitom sprovodu gledam mater kako mi se crveni zbog propusta organizatora. Mislim, to bi me ubilo. Tonči je također odlučio kako će sam sebi iskopati grobnicu jer se boji da mu grobari ne iskopaju tijesnu jamu, a vlastitim rukama je isklesao sebi spomenik na kojeg je postavio selfi. Jebem u maloga miša, mislim da sam klesao ti spomenik, mene uvatila još veća promaja, ono, i sad ću umriti još prije. No kako bi osigurao da ne bude nikakvih propusta, Tonči je sam napisao pjesme za narikače, koje je odlučio sam uvježbati tako da na sahrani budu dobro uštimane. Stani, šta je ovo? Jer vas ja moram uopći kako se nariči. Jadna ti sanja sada sama, ko će mene autom po gradu kupit kruv i marmeladu. Nema više mortadele u frižideru. Jel bolje? Bolje. Sviđa mi se ovaj rani termin, jer još uvijek stignem upoznati princezu prije nego postane Pepeljuga. Pepeljuga. Kakvo je to ime? Kakvi su to roditelji koji daju djeci takvo ime? Treba li te roditelje streljati? Ha? Svoja razmišljanja i sugestije o ovoj temi ostavite u knjigu žalosti koja se nalazi na našoj Facebook stranici. Hvala vam lijepa!